Da, može biti svjesna. Reci, jer imamo šta? Eto ga, čekaj, malo ću ovako krenut, samo malo ovako. Tako već ona rekao neko počne raditi. Dobro, okej. Eto, ajde. U sjevernom Jadranu i o nadigu morske razine u smjeru istok-zapad, pa ja molim kolegicu da nam iznese rezultate svojih istraživanja. Hvala što ste me došli danas poslušati. Ja imam malo danas problema s glasom, nadam se da tu neće biti problem u našoj komunikaciji. Ja ću vam danas govoriti o jadranskim poplavama, a pogotovo o njihovom vrlo različitom efektu duž istočne i zapadne obale i o atmosferskim situacijama koje pogoduju jači odziv vodostaja duž jedne od obala bazena. Prvo ću vam nešto kratko ispričati o svim procesima koji sudjeluju u formiranju tako visokih vodostaja u Jadranu. Zatim ću preći na olujne uspore. To je dominantan proces koji dominira u takvim epizodama. A onda ću preći na svoje istraživanje. Moja radnja se sastoji od 3 povezana dijela. Kad sam se počela ovime baviti, prvo smo napravili jednu detaljnu empirijsku analizu 2 odabrane poplave. To su 2 događaja, jedan iz 1966. i drugi iz 2008. One su bile zanimljive jer su imale vrlo različit učinak duž istočne i zapadne obale. Međutim, kako samo na osnovi analize samo 2 događaja nismo mogli poopćiti svoje zaključke, onda smo prešli na analizu puno većeg broja vrlo različitih olujnih uspora i tu smo odredili karakteristike meteoroloških polja koje kontroliraju izloženost određene obale poplavljivanju.
A nakon toga smo prešli na istraživanje promjena u budućoj klimi tih specifičnih meteoroloških uvjeta. Ja sam ova dva dijela već prije negdje izlagala sam i tu na seminaru i na MetMed konferenciji i sl. Pa sam malo ova prva dva dijela skratila, a onda ću se malo više posvetiti ovim klimatskim promjenama opasnih epizoda vjetra i to je neobjavljeni rad, tako da ako imate prijedloge, kritike, dobro je došlo. Jadranske poplave koje vi vjerojatno većina vas zna pod nazivom Aqua Alta, tako ih nazivaju u Veneciji i to znači visoka voda, nastaju kao superpozicija, konstruktivna superpozicija nekoliko procesa. Na primjer, da vi tijekom jedne poplave zabilježite na nekakvoj mareografskoj postaji u sjevernom Jadranu ukupni vodostaj Z, vi ga možete podijeliti na dva dijela, na plimne oscilacije i na takozvani rezidualni vodostaj koji kontrolira atmosfersko prinudno djelovanje. Plimne oscilacije u Jadranu imaju, amplituda im raste od Otranta prema sjeveru, u sjevernom dijelu mogu imati plimni raspon malo veći od metar. One su u Jadranu takozvanog mješovitog tipa i mogu se modelirati kao zbroj 7 osnovnih konstituenata. Kad od ukupnog vodostaja oduzmemo te morske mijene, odnosno plimne oscilacije, znači ostane nam taj rezidualni vodostaj, kako se rekla, njega kontrolira atmosfersko prinudno djelovanje različitih prostornih i vremenskih skala. Njega možemo dalje rasturiti na ove tu doprinose, na sinoptički dio i na planetarni dio. Sinoptički dio se sastoji od prisilnih oscilacija, odnosno olujnog uspora, te slobodnih oscilacija, odnosno seša. Olujni uspor, kao što sam na početku rekla, je dominantan proces, to je prisilno uzdizanje, a može biti ispuštanje razine mora pod utjecajem tlaka, zraka i vjetra. I istraživanja su pokazala da vi ne možete imati iznimnu poplavu da vam se recimo konstruktivno superponiraju ove tri komponente, nego je uvijek mora postojati formiran mora biti olujni uspor, a ostale komponente mogu doprinijeti ili umanjiti njegov efekt. Kad kažem prethodno pobuđeni seš, mislim na prvi mod slobodnih oscilacija. Njihov je period oko 22 sata, a njihovo neugodno svojstvo je da dugo traju. Jednom kad se okinu, teško se guše. Procijenjen je vrijeme gušenja na oko 3,2 dana i možete se onda zamisliti da takva jedna oscilacija koja dugo traje, onda u kombinaciji sa novo nastalim olujnim usporom može dodatno povisiti, odnosno sniziti vodostaj. Zatim ova planetarna komponenta, tu nazvana dugoperiodička, to je proces koji se odvija na vremenskim skalama od 10 do 100 dana i njega kontroliraju planetarni atmosferski valovi. Ona je bitna zato što uzrokuje dugotrajne periode, povišene ili možda snižene, ali za poplave je bitno povišenog vodostaja i onda u biti čini bitan preduvjet za jadranske poplave. Kao što vidite, to je jednostavna linearna superpozicija procesa i to je ljepota Jadrana, što se tamo ne postoji nelinearno međudjelovanje procesa. Amplitude ovih procesa su dovoljno male u usporedbi sa ukupnom dubinom bazena, da su nelinearni efekti zanemarivi. I to postoji nekoliko radova koje to pokazalo. Drugo, možete si zamisliti sad da tu mogu biti razne kombinacije. Znači sve ovisi, ukupan vodostaj ovisi o amplitudama ovih procesa i o relativnim fazama. Što se tiče olujnog uspora, mi ovdje možemo prikazati
djelovanje tlaka zraka i djelovanje vjetra pomoću ovih jednostavnih statičkih odziva. Ovaj delta označava vremensku promjenu lokalnog tlaka zraka u odnosu na nekakav srednjak, recimo. Ovdje nam je G, naravno, ubrzanje sile teže i roje gustoća vode. Znači, ovo inače nazivamo i efekt inverznog barometra, kod kojega promjeni tlaka od 1 hektopaskala odgovara promjena vodostaja za 1 cm. Naravno, vodostaj se dinamički prilagođava na promjene tlaka. On ne može instantno odgovoriti na promjene, ali u tom svom dinamičkom odzivu on se približava ovom ovdje jednostavnom odzivu. Djelovanje vjetra možemo prikazati pomoću ovog statičkog nagiba koji se razvija u bazenu dubine H, G i ρ jednako kao i prije. I ovdje nam je ta djelovanje vjetra, odnosno ovo je napetost vjetra. Napetost vjetra se parametrizira pomoću ove relacije, gdje je CD bezdimenzionalni koeficijent potezanja, ovo je gustoća zraka i V je brzina vjetra na nekakvoj visini, najčešće 10 metara. Ovdje si možete zamisliti, znači da će zbog dubine u nazivniku vjetar imati bolji efekt u plitkom, a slabiji u dubokom. Znači, kad imate nekakvu razdiobu vjetra iznad bazena, tu se događa jedna međuigra između nagiba dna i razdiobe vjetra. Znači, ne znate koji efekt će nadjačati drugi. Jel to znači da su vjetar i valovi u ravnoteži, jer ovo je sve dijagnostički? Valovi? I vjetar, da su u ravnoteži. A ne, o kojim valovima pričamo? Vjetrovnim valovima. Ovi koje parametrizirate ovdje sa taulom. A da, nagib razine je uravnotežen sa djelovanjem vjetra. Mislim, to su jednostavni statički prikazi djelovanja vjetra i tlaka. Naravno, instantno se prilagodimo. što se tiče olujnih uspora u Jadranu, sinoptički uvjeti koji pogoduju njihovom razvoju su već odavno poznati, znači tu ima puno radova na tu temu. Razvijaju se kada se bazenu približava ciklona sa zapada. Tom prilikom se iznad Jadrana razvija gradijent tlaka, znači s niskim tlakom iznad sjevernog dijela i naravno posljedično i jugo koji se razvija iznad većeg dijela ili cijelog dijela bazena i u tom slučaju gradijent tlaka i vjetar djeluju u istom smjeru, odnosno naguravaju vodu u ovaj zatvoreni kraj, prilikom čega su najugroženiji ovi najsjeverniji gradovi, pogotovo Venecija. Rijeđe su ovakvim događajima izloženi neki južni gradovi. U zadnjih 10 godina imali smo par epizoda iznimnih poplava. Ovdje sam stavila slike onih iz 2008, 2012 i 2009. Ono što je zanimljivo u vezi tih događaja je da su oni bili jako opasni za našu obalu, a istovremeno nisu bili toliko ugrožavajući za zapadnu obalu. I to je nas potaknulo na ovo istraživanje. Zašto su neke epizode uzrokuju puno jači odziv duž istočne obale, a druge duž zapadne obale. To je bila motivacija, a naša hipoteza je bila sljedeća. Hipoteza je bila da se tijekom juga u moru ne mora formirati samo znači duž bazena nagib, nego on je dovoljno širok da dozvoljava i ovo, znači transverzalni nagib. I onda je ugroženost određene obale određena zapravo jednim i drugim, nekom kombinacijom usdužnog i poprečnog. I naš je cilj onda bio da se odrede sinoptički uvjeti koji kontroliraju taj poprečni nagib, odnosno meteorološki uvjeti koji su posebno ugrožavajući za istočnu, odnosno zapadnu obalu Jadrana, a zatim kad definiramo koji su to uvjeti, da ispitamo njihove promjene u budućoj, eventualne promjene u budućoj klimi.
započelo sa analizom dva zanimljiva događaja. Prvi se dogodio još prije 50 godina, 4. studenog 1966. ovdje je jedan zid u Veneciji koji prikazuje visine vodostaje postignute za vrijeme nekih iznimnih epizoda. Jedna slika Markovog trga za vrijeme te poplave iz 4. studenog 1966. Ova poplava je izazvala jako velike štete na talijanskoj obali. U Veneciji konkretno je vodostaj bio cijelih 15 sati iznad 1 metra, znači 1 metar u odnosu na srednji vodostaj u to vrijeme. A to je odgovaralo kritičnoj visini kada su vam 2/3 Venecije poplavljene. Istovremeno su i druge postaje u Jadranu izmjerile povišene vodostaje, međutim ova epizoda nije bila toliko opasna za našu obalu. S druge strane, događaj iz 1. prosinca 2008. od jedna slika iz Rijeke na taj dan. Ova se poplava osjetila sve do Splita. I međutim, na suprotnost u Veneciji, evo vidite vodostaj koji je postignut na drugoj strani. Znači, bila je iznimna na našoj obali, a ne na talijanskoj. Zanimalo nas je otkud potječu te razlike. Dobro, empirijska analiza je napravljena na velikom broju mjerenih podataka. Tu su pokazane postaje s kojih su prikupljeni podaci mareografski i meteorološki. Zatim smo, i to smo upotpunili sa podacima tlaka, zraka i vjetra iz ere interim za 2008. odnosno ere 40 za 66. godinu. Znači poljima tlaka, zraka i vjetra iznad cijelog bazena. Ovdje ću vam prikazati, znači pokazat ću doprinose procesa poplavi iz 2008. Znači prikazani su, na prvom grafu su vremena nastupa lokalnih maksimuma, zatim doprinos olujnog uspora, plimnih oscilacija, prethodno ukinutog seša i planetarne komponente. Ova tu apsisa označava udaljenost postaje kada se ovih tu postaja, kada se projiciraju na ovaj profil koji je prikazan na prethodnoj slici. Crnim trokutićima su označene postaje na istočnoj strani obale, Žitar, Strovin, Baka, Zadar, Split, tako dalje, a sivim su označene postaje sa zapadne strane, Venecija, Ravenna, Ancona, Pescara, Ortona i tako dalje. Odmah možete primijetiti da je olujni uspor dao najveći doprinos ovom događaju. Znači bio je duplo veći nego recimo plimne oscilacije i dugoperiodička komponenta koje su bile usporedivog iznosa i doprinijeli su s nekih 20-30 cm. Kad pogledate ovaj prethodno okinuti seš, vidite da je on bio dosta slab, znači okinut je par dana prije, u Bakru je recimo iznosio bio je pozitivan, dok je recimo u Veneciji i Rovinju doprinio ukupno vodostaj sa svega 13 cm. Ovo je inače događaj koji je onak jako lijep primjer baš konstruktivne superpozicije svih involviranih procesa. Međutim, ono što je jako zanimljivo, ovdje vidite da je vjetar i tlak zraka da su uspjeli formirati taj uzdužni nagib vodostaja. Međutim, ono što je najzanimljivije je razlika između ovih crnih i sivih postaja, odnosno taj transverzalni nagib. I upravo je to bio razlog, taj transverzalni nagib, odnosno ako pogledate razliku između Venecije i Bakra, ona je jako mala. I upravo je poprečni nagib morske razine učinio da ta poplava bude jako opasna za našu obalu. Za 66. smo pokazali da je bila izolirani slučaj, znači da kod nje nisu prethodile nikakve oscilacije od prije, znači ona je bila rezultat samo olujnog uspora.
koji je bio puno viši, pokazat ću u sljedećoj slici, puno viši nego ovaj iz 2008. i suprotnog nagiba. Znači, nagib prema zapadnoj obali puno viša. Ovdje ću vam prikazati sad razlike između 2008. i 66. pomoću ravnotežnog odziva razine mora na utjecaj tlaka, zraka i vjetra. Ovo što ste pitali, znači tu smo napravili samo ravnotežu između pojedinih članova u jednadžbi. Znači ravnotežni odziv je ovaj ZKE, odgovara kontroliranje ovom tu jednadžbom. Ovdje imamo, gore imamo utjecaj tlaka, zraka, zatim utjecaj L komponente i utjecaj T komponente. L komponenta je uzdužna komponenta vjetra i poprečna komponenta vjetra. Znači, ovaj odziv dobivamo kada uravnotežimo ova dva člana, zatim ovaj odziv dobivamo kada uravnotežimo kada rastavimo napetost svjetla na uzdužnu i poprečnu i uravnotežimo transverzalnu komponentu, uzdužnu i zatim transverzalnu. Znači, ovo nije rezultat numeričkog modela. Ovo je jednostavna numerička integracija ovog tu izraza. Sad idemo pogledati razlike. Vidimo da je tlak zraka generirao prostorno sličan odziv vodostaja u dva slučaja, međutim s vrlo širim rasponom u 66 nego 2008. Obratite pažnju da su ovi da skale nisu iste. Ono što je zanimljivo je utjecaj uzdužne komponente vjetra. Prikazan je na ovom srednjem grafu. Znači možete opet vidjeti, znači ovo ovdje označava 140 cm, a tu 50. Možete vidjeti da je vjetar 66. uzdužni vjetar 66. Inducirao vrlo visok uzdužni nagib vodostaja, za razliku od 2008. kada on nije bio tako intenzivan. Ono što je zanimljivo u ovoj situaciji imali sljedeće. Imali smo vjetar, znači morate imati na umu kako izgleda dno, kako izgleda oblik dna u bazenu. Dakle, ova dva grafa prikazuju vam združeni efekt nagiba dna i utjecaja vjetra. Zapadni Jadran je puno plići od istočnog i u 1966. smo imali ovakvu meteorološku situaciju, znači uzdužna komponenta je bila podjednako jaka poprijeko bazena i naravno da smo ovdje dobili puno jači odziv vodostaja nego sa istočne strane. A suprotna je situacija 2008. kada smo imali, znači, ovako slabiji vjetar tu, znači uzdužna komponenta je jačala prema istoku i znači postojalo je smicanje uzdužne komponente koja je uspjela nadvladati ovaj nagib dna i uspjela je generirati vrlo veliki nagib vodostaja u poprečnom smjeru, s tim da je duži istočni obali odziv bio puno veći. Ako pogledamo sad ovaj utjecaj transverzalne komponente, možete vidjeti prvo njeni iznosi su jako mali. Znači, ona nije bila odlučujuća. Njeni iznosi su slični u jednom i drugom događaju, osim u ovom najsjevernijem dijelu. Što se tiče 2008. ako pogledate, vidite da transverzalna komponenta vjetra nije imala odlučujuću ulogu u transverzalnom nagibu, nego smicanje longitudinalne komponente. I to je tako bitno. Znači da mi imamo transverzalni nagib zbog smicanja vjetra koji je paralelan s obalom, a njega ne uspostavlja, znači vjetar prema toj obali. Onda smo prešli na analizu velikog broja događaja. Bilo ih 38, znači što smo radili?
imali smo sljedeće. Imali smo vodostaje zabilježene na postaji Venecija i postaji Bakar. Izdvojili smo plimni signal, uzeli smo samo rezidualni vodostaj. Znači imamo satne vodostaje. To je nešto ovako. Zabilježen rezidualni vodostaj izgleda ovako. Zadali smo prag. Izdvojili smo sve ove događaje, združili smo, ovo je bio jedan događaj, ovo je bio drugi događaj. Njima smo pridružili određene vodostaje, da znači ovu epizodu predstavljam ovaj maksimum. Odredili smo nezavisne događaje, znači razdvojili smo ih sa 36 sati jer nismo htjeli da nam prethodno ukinuti session, na primjer, od ovog događaja utječe na sljedeći, jer želimo zapravo samo iznimne situacije koje su rezultat direktnog djelovanja vjetra, a ne situacije od prije. To smo napravili za Veneciju i za Bakar i transverzalni nagib smo definirali znači kao Z rezidualni u Veneciji minus Z rezidualni u Bakar. Znači za sve izdvojene događaje u razdoblju od 1984. do 2014. Odredili smo transverzalni nagib i njihove pripadne meteorološke pozadine koje su uzete iz polja Era i Interim, znači tlak zraka, vjetar i geopotencijal, 500 hektopaskalne plohe. I onda smo sve te epizode klasificirali. Prvo ću vam pokazati, znači ovo su visine vodostaja, visine vodostaja iznimnih događaja u Veneciji i u Bakru. Odmah na prvi pogled jasno da je njihova pojava neujednačena i da ih u ovom intervalu, zadnjih 7 godina ih je bilo poveći broj. Što se tiče intenziteta, ne možete kazati da postoji nekakav trend što se tiče samog intenziteta. Znači, grupe su ove u Veneciji i dole su prikazane za Bakar. Znači, u tom razdoblju smo izvodili 38 sveukupno epizoda i onda smo ih klasificirali na 3 tipa. I to prema njihovom poprečnom nagibu. Tu je prikazana distribucija poprečnog nagiba i ovi marginalni tipovi, tip V i tip E, su određeni kao epizode koje su odstupale od srednjeg nagiba za više od jedne standardne devijacije koja je ovdje prikazana s ovim crtanim linijama. Tip V, obratite pažnju, ovdje su pozitivne, ovdje su negativne vrijednosti, zato što je ovo tip V kao Westward, O kao Ordinary i E kao Eastward. Znači, ovdje su nam epizode prilikom koji se formira jak nagib prema zapadu, a s druge strane one kod koji se formira nagib prema istoku. Za ove tipove izračunali smo kompozitna polja, meteorološka polja. Ovdje ću vam pokazati samo polja vjetra jer smo zaključili da nam tlak ne kontrolira nagib, jer u biti u svim tipovima djeluju u istom smjeru, odnosno nagurava vodu prema zapadu. Znači ovdje su prikazana srednja polja vjetra za tip V, tip O i tip E. Ono što je razlike između tipova vidite u ovom gornjem u sjevernom i srednjem Jadranu. Ovaj donji dio je vrlo sličan, a i on nije toliko bitan jer je južni Jadran dosta dubok, pa djelovanje vjetra iznad tako velikih dubina nema neki veliki efekt na olujne uspore. Tip V je, za njega je karakterističan ovaj jugoistočni vjetar duž većeg dijela bazena, te istočni vjetar iznad najsjevernijeg dijela. Zatim, kad prelazimo na tip O, vidimo da je cijelo polje lagano zarotirano prema istočnoj obali i ono što je još važnije, ovaj maksimum brzina je pomaknut prema istočnoj obali. Kod tipa E se razvijaju najveće brzine i kad usporedite ova dva, odnosno ova dva, vidite da se tip V i tip O dosta razlikuju, dok se tip E i tip O nije toliko očita razlika. Ja bih prije rekla da je tip E nekakva intenzivnija verzija tipa, jača verzija tipa O.
Ovdje možemo tri stvari, ja bih rekla tri stvari izdvojiti. Znači prvo je kad uspoređujemo tipove, da se ovaj područje maksimuma seli prema istoku. Drugo, da se vektori, kako idemo od V prema E tipu, znači iz jugoistočnog lagano rotiraju prema istočnoj obali. A treće je da na krajnjem sjeveru imamo velike razlike, znači vjetar iz istočnog smjera prelazi u jugoistočni. Sad ću vam ovdje pokušati objasniti, znači ako pogledamo, ako uzmemo ta naše 38 epizoda, za njih izračunamo transverzalnu i uzdužnu i poprečnu komponentu vjetra, iz njih izračunamo napetosti i onda pogledamo ove tu profile A i B, zatim uzmemo transverzalnu komponentu na profilu A, to je prikazano ovdje, razdioba znači za te komponentu napetosti vjetra, zatim te komponenta napetosti vjetra na profilu B i pogledamo smicanje uzdužne komponente na profilu B. Smicanje uzdužne komponente je izračunato metodom najmanjih kvadrata uz pretpostavku da se taj LB linearno mijenja na tom profilu. Znači ovaj B u biti D kao LB pod DY, znači jednostavnim fitom je određeno smicanje uzdužne komponente. Ovdje je prikazan koordinatni sustav koji je korišten za dekompoziciju, to znači da jačim smicanjem, odnosno većim brzinama uz istočnu obalu odgovara negativni B. Ovdje na ovoj slici je razlika, znači ti parametri su prikazani po našim epizodama i razlike između epizoda ovdje možete vidjeti najbolje u biti po smicanju vjetra na B profilu. Znači, za poplavljivanje istočne, odnosno zapadne komponente nije važna samo transverzalna komponenta, odnosno komponenta okomita na tu obalu, nego i smicanje komponente paralelne sa obalom i to je ono što potvrđuje ono zaključak od prije. Htjela bih još reći, znači ovi crni box plotovi su razdiobe kad smo uzeli sve epizode u obzir, a sive su kada smo isključili outliere. Outlieri su nam dosta pokvarili statistiku, međutim kad se isključe te stršeće vrijednosti, onda vidimo da se ovaj V tip jako dobro razvio od ostala dva. Druga dva se malo lošije, nisu toliko oštre granice između njih, međutim relativni položaj ovih distribucija koji su ovdje prikazani medijanima su onako fizikalno prihvatljivi, sugestivni. I htjela bih ovdje još pokazati razdiobu razine za tri tipa koja je dobivena korištenjem numeričkog modela. Znači ovdje nije ravnotežni odziv, ali doduše korišteno je vrlo pojednostavljene numerički eksperimenti. Znači imamo razdiobu vodostaja za tip V, tip O i tip E, korištenjem numeričkog modela schizm. Ovo je na neki način dokaz da taj transverzalni nagib se doista za vrijeme juga uspostavlja u Jadranu. Vidimo da je najjači odziv se generira u epizodama tipa V. Ovo je izolinija od 80, 70 i 50 cm i on se, kako idemo prema tipu E, lagano se ispravlja. Tu sam stavila nagibe usporedba opaženih i modeliranih nagiba. Dakle, model nije idealno, ali model reproducira glavne opažene karakteristike. I još da pogledamo vezu intenziteta olujnih uspora u ovisnosti o našem T-nagibu. Znači tu je prikazan T-nagib, tu je rezidualni vodostaj u Veneciji i Bakru,
Tu su koeficijenti prilagodbe, zatim koeficijenti korelacije, njihovi 95% intervali pouzdanosti, korištene su svih 38 epizoda, obojane su srednjim vrijednostima omjera napetosti vjetra i dubine. Složit ćete se ovdje da taj nagib igra ulogu u intenzitetu poplavljivanja određene obale. Mislim da nema više ništa reći u vezi ove slike. I stigli smo do tog našeg trećeg dijela koji se tiče promjena opasnih vjetrovnih epizoda u budućoj klimi. Dakle, mi smo one kvalitativne spoznaje ovako. Znači, za analizu promjena opasnih epizoda vjetra u budućoj klimi koristili smo ovaj set skup podataka. Koristili smo ponovno razinu u Veneciji i Bakru te polja vjetra iz Interim. Ta dva skupa zajedno smo koristili kako bi podesili naše algoritme. Znači, na njemu smo se uvjerili da mi doista izdvajamo ugrožavajuće epizode vjetra. Nakon toga kad smo podesili algoritme, u istom obliku smo ih primijenili na polje vjetra iz 3 regionalna klimatska modela, Aladin, REC2 i REC-CM. Ovdje simulacije regionalnim klimatskim modelima su dostupni uz različite globalne klimatske modele, znači iz kojih su uzimali rubne i početne uvjete. Ova razdoblja su im dosta povijesna i evaluacijska razdoblja su im dosta slična. Međutim, za projekcije, recimo ovaj REC-CM4 imamo samo do kraja 2070. I dostupni su s različitom vremenskom rezolucijom. Kako smo mi izdvojili te naše opasne vjetrovne epizode? Znači, ovdje je prikazan princip. Znači, prvo smo izdvojili razinske epizode na analogan način kao i prije. Nakon toga smo izdvajali vjetrovne epizode, ali tako da nam se ova dva skupa podataka optimalno preklapaju. Znači da su naši uvjeti morali biti dovoljno fleksibilni da ne eliminiraju određene tipove vjetra, a s druge strane dosta strogi da ne bi imali prevelik broj nerealiziranih epizoda. Ova strategija je rezultirala s ovim uvjetom. Znači, vjetrovnom epizodom smo proglasili polje vjetra kod kojeg je 70% površine iznad bazena puše vjetar iz ovog smjera i minimalna srednja brzina mora biti 10 metara u sekundi. Zašto se neke epizode realiziraju, a druge se ne realiziraju? Znači, ne možete očekivati da će se svaka vjetrovna epizoda manifestirati kao visoki vodostaj, zato što na njega ne utječe samo trenutna atmosferska situacija, nego i stanje u moru koje mu je prethodilo. Ovdje možemo pogledati naše vjetrovne i razinske epizode i njihove pripadne dugoperiodičke i kratkoperiodičke komponente. Lijevo su prikazani, veličina ovih markera označava brzinu vjetra, odnosno trajanje vjetra. S križićima su označeni oni događaji kod kojih je prethodio seš, znači slobodne oscilacije bazena, a kružićima oni kod kojih je čista situacija, znači samovoljni uspor. Možete vidjeti znači zelene su realizirane, crne nerealizirane i crvene neatribuirane. Ovdje možete vidjeti jako lijepo razdvajanje realiziranih i nerealiziranih. Znači, realizirane su u prosjeku su bile brže, vidite ovi markeri su puno veći i duže su trajale u odnosu na ove nerealizirane,
a s druge strane odvijali su se u fazi već povišenog vodostaja zbog planetarne komponente, znači tu. Dobro, takva situacija je naravno rezultirala sa znači ovako velike brzine i dugotrajne epizode je rezultirala u konačnici sa većim vodostajem. S druge strane, ove neatribuirane epizode su uglavnom bile nekakve kombinacije, znači slabašnog vjetra koji je djelovao iznad vodostaja koji je već bio dosta povišen zbog planetarnih komponenta, ali isto tako imate dosta crvenih iksića, znači već je bio prethodno okinut svež i vjerojatno on doprinijelo da vodostaj bude u konačnici jako visok. Na neki način smo morali evaluirati ove naše modele. Tu smo koristili evaluacijsko razdoblje i postavili smo jako stroge kriterije. Znači, mi smo gledali koliko svaki od ovih regionalnih klimatskih modela dobro lovi konkretne meteorološke situacije, znači oni koje smo mi tamo vidjeli. Ako pogledate prvi skup, znači tu imamo ukupni broj epizoda. Jasno je, ERA-Inter im je dala najmanji broj jer su regionalni klimatski modeli rezolucije 12,5 km i u njima se razvija veća brzina, pa znači češće puta pređe zadani nivo. Ako pogledate ova dva, Aladin i RCA, oni daju dosta sličan broj epizoda, dok Reksiem to debelo premašuje. Tu se nešto događa. Ako pogledamo odnos realiziranih i neatribuiranih epizoda, onda vidimo da je on najpovoljniji za Aladina, a najlošiji za Reksiem. RCA je negdje u sredini. Mislimo da je ovdje problem, a to bi morali dodatno provjeriti, da je ovakva uspješnost Aladina zapravo posljedica manje domene. Njegova domena je med-korteks domena, znači šire područje Mediterana, a RCA i Reksiem uzimaju cijelu Europu. Evo, stigli smo do rezultata, znači ovdje vam je prikazana, prvo ću vam pokazati sve epizode zajedno, a zatim ćemo pogledati njihova svojstva marginalnih tipova. Znači pogledali smo frekvenciju, intenzitet i sezonski hod, usporedili buduću klimu sa sadašnjom. Ovdje imamo 3 stupca. Prvi stupac je povijesno razdoblje, zatim drugi stupac je sredina 21. stoljeća, zadnji stupac je kraj 21. stoljeća. Za projekcije imamo 2 scenarija, znači to je ovi prvi dijelovi stupaca, to je ovaj umjereni scenarij i ekstremni scenarij, druga polovica stupaca. Znači, ovdje imamo prikaz pomoću box plotova, njegove karakteristike su znači, minimum, maksimum, 25. percentil, 75. percentil i medijan. Ako pogledamo povijesno razdoblje, odmah vidimo da su Aladin i RCA da su konzistentni, znači gledate u frekvenciju opasnih vjetrovnih epizoda. Znači Aladin i RCA su konzistentni, daju od 7 do 11 epizoda godišnje, dok Reksiem daje duplo veći broj opasnih epizoda. Reksiem, za njega je karakteristično još da daje puno veće raspone vrijednosti i to je bez obzira na u kojem razdoblju pogledate. Ovim obojanim box plotovima su prikazane distribucije koje se značajno razlikuju od onih u povijesnom razdoblju. I to je testirano pomoću neparametarskog statističkog testa Wilkinson-Mann-Whitney testa koji se klasično klimatolozi koristi. I kao što vidite,
Od svih ovih projekcija ovaj test je pokazao da je samo jedna simulacija, samo jedna projekcija značajno različita od one u povijesnom nazorju, što znači da možemo zaključiti da je mala vjerojatnost promjene frekvencije opasnih epizoda vjetra iznad Jadrana. To potvrđuje... Ta tri modela imaju slične horizontalne rezolucije? Svi imaju 12,5 km. Svi su 12,5 km. Sam razlika je jedino u veličini domene. Pošto sam malo s vremenom prekardašila, jako ću brzo pokazati ovaj, znači, izračunali smo još jednu mjeru, takozvani Perkins mjeru, to je ovaj PCC koji sam ja tu dala ove brojeve. Sad ću vam pokazati kako se on računa i kako ga mi interpretiramo. Znači, ako imate dvije razdiobe, znači PCC je jednako 1 minus PCS, ovo je Perkins Skill Score koji je uveden u jednom radu iz 2007. Imate relativne histograme dva skupa, recimo da je ovo povijesno razdoblje, zatim imate isti relativni histogram za projekcije, na primjer da je to nešto ovako. Znači ovaj PCS se računa kao površina koja se preklapa između ove dvije razdiobe, znači to je suma od 1 do n minimum H0 HT, recimo da je ovo relativni histogram u povijesnom i relativni histogram u budućem razdoblju. Znači PCS, ako su vam razdiobe potpuno identični, PCS je jednak 1, odnosno PCC je jednako 0. Znači PCC možete interpretirati kao vjerojatnost da će do promjene doći. Mi smo ga ovdje podijelili u razrede, znači od 0 do 0,3, od 0,3 do 0,6, od 0,6 do 1. Ovo je mala vjerojatnost da će doći do promjene, umjerena i velika vjerojatnost. Prema ovome tu vidite da su to mali brojevi. Zaokružila sam one koji su veće od 0,3, znači ove zaokružene simulacije kažu da će doći do, kako bih rekla, za njih je PCC, znači veći od 0,3, odnosno umjerena promjena. Međutim, ako imamo 32 projekcije, a od njih, 30% kaže da će doći do umjerene promjene, ja mislim da možemo zaključiti zapravo da postoji mala vjerojatnost klimatske promjene ovog svojstva. Idemo dalje sa brzinom vjetra. Ponovno se postoji razlika u klimatologiji modela. Aladin i RCA su vrlo slični, nekih daju 11 metara u sekundi, dok REXIM daje nešto više, nekih 10% više nego druga dva modela, daje ponovno više šire raspone vrijednosti. Ako pogledamo ove buduća razdoblja, golim okom vidite da su tu vrlo slične vrijednosti i test je dao znači samo par projekcija koje se značajno razlikuju od onih u povijesnom, znači možemo i ovdje zaključiti da postoji mala vjerojatnost da će doći do promjene brzina opasnih vjetrovnih epizoda i to je robustno po svim kriterijima, znači bez obzira na buduće razdoblje, bez obzira na klimatski scenarij ili bez obzira na sam regionalni klimatski model. Ako pogledamo sezonski hod, ovdje čak nismo ni radili formalno testiranje jer s obzirom na prethodne rezultate nismo očekivali ništa posebno. Gledamo samo ovaj ekstremni scenarij, prikazan ponovno za Aladin, RCA i REXIM model. Različitim bojama su prikazane simulacije i dobivene uz različite globalne modele. Ovdje vidimo da je ovaj Hadgen zna malo iskakat u odnosu na ostale. Smatramo prema ovome da neće doći do promjene amplitude ili faze u budućoj klimi samih vjetrovnih epizoda. Ono što je dobro je da svi modeli daju veći broj epizoda u hladnom dijelu godine, kada je u biti veći prolazak, češće mediteranski cikloni prolaze sa našeg područja.
Zatim ako pogledamo isti graf za frekvenciju za tip V, frekvencija tipa V, na sljedećem ću pokazati slajdu frekvenciju za tip E. Tip V se češće pojavljuje, ponovno vidimo da su Aladin i RCA dosta slični, Reksiem daje veći broj, šire raspone, međutim kad pogledamo buduću klimu, svega 3 simulacije su prema testu značajno različiti od onih u povijesnom, znači ovdje možemo zaključiti da nema promjene u frekvenciji opasnih epizoda tipa V, znači ne možemo očekivati da će zapadna obala biti, da će ovdje uspjeti zapadna obala biti viši u budućoj klimi. Kao što sam rekla, znači sad idemo na frekvenciju tipa E, oni se rijeđe pojavljuju, ponovno Reksiem daje neke veće vrijednosti i raspone. Sam statistički test, pa i ovaj PCC, znači PCC računa za sve ove vrijednosti, ne daje nikakav dokaz da će doći do promjene ovog frekvencije vjetra tipa E. Isto je sa brzinom, brzina za tip V, znači epizode, vjetrovne epizode tipa V imaju nešto veće brzine, ponovno Aladin i RCA se slažu tu, ali Reksiem daje nešto veće vrijednosti i raspone. Ako pogledate golim okom vidite da nema nekakvih, da neće doći do intenziviranja ili slabljenja ovih tipa V. Tip E kod njega se javljaju manje brzine, ali i test i ovaj PCC nam kažu da tu ne možemo očekivati nekakve velike promjene. I evo napokon ću zaključiti. Ja bih rekla da površinski nagib morske razine u Jadranu kontroliraju 3 stvari. To je T komponenta vjetra, odnosno površna komponenta vjetra na profilu A i na profilu B i smicanje uzdužne komponente na profilu B. Znači, ove zadnje 2 stvari su jako bitne za ugrožavajuće za istočnu obalu. Što se tiče buduće klime, mala je vjerojatnost da će doći do promjena opasnih epizoda vjetra u budućoj klimi. Međutim, moramo imati na umu da će srednja razina mora rasti, znači da u budućoj klimi možemo očekivati u svakom slučaju veći broj poplava. Znači, mi smo ovdje provjerili samo sinoptičke uvjete koji dovode do poplavljivanja. Ne znamo što će se dogoditi sa planetarnom komponentom u budućoj klimi i to bi trebalo ispitati i to će vjerojatno bilježiti 2019. godinu. Evo, hvala lijepo. Hvala na lijepo iznesenom radu, a sad otvorimo diskusiju po mojem pitanja. Ivan Grigor ima jedno pitanje koje ću ja počitati. On je radio sa mnom što on ima. Pitam, možeš li predložiti neke testne simulacije kojima bi se istražili problemi u Reksiemu, tipa manja domena, PDL, srkoslevi iznad mora ili... Pa ja mislim da bi moram pokušati s ovim odmah što je predložio manjom domenom, jer Sala bi pokazao puno boljim za manju domenu. Tu smo mislili da je problem znači, manja domena znači i bolji koeficijent korelacije u vremenu, sad ne znam kako se to točno zove, znači bolji slijed događaja u vremenu. I ovdje mislimo da je kod Reksiema pošlo nešto krivo, baš zbog toga. Znači ima preveliku domenu i onda te, bi rekla, formacije uspiju unutar domene negdje pobjeći. I zato imamo nekakav problem u posmaku, imamo nekakav posmak između vjetrovnih i razinskih epizoda. Mogli bi početi s manjom domenom, a za dalje ne znam. Mene baš zanima oko procjene tih tipa, odnosno epizoda. Dobro.
Kako ste to u stvari napravili iz modela? Kako smo uzeli iz modela? Da, na kojoj domeni, kako ste odredili, znači da je nešto ovaj tip, recimo? Aha, da je tip V ili tip E ili samo da je vjetrovna epizoda? Aha, uzeli smo samo točke modela iznad bazena. U njima smo uzeli brzine vjetra, pogledali smo kojeg su smjera te brzine i ako su znači pogledali smo smjer i brzinu vjetra u tim točkama, znači ako imamo 70% točaka da mu je smjer ovaj, i ako je minimalna brzina 10 metara u sekundi na cijelim bazenom, onda je to definirano kao vjetrovna epizoda. Znači onda to nema toliki utjecaj sa domenom, ne? Znači vi ste uvijek fiksirani na mi smo fiksirani na naše područje. Gdje testirate, da ste išli malo recimo više, onda zato me zanimalo točno koje točaka koje ste gledali, onda ste itekako pod utjecajem domene, ali ako ste stalno na dijagramu... Aha, smo samo na dijagramu, ali ne znam, ja sam to shvatila da je rekla kad... Ako globalni model hrani regionalni model, ima reći da ga točno hrani. Ono što ulazi u njega je to točno. Znači da ta nekakva formacija uspije unutar domene pobjeći u krivom smjeru. I onda recimo iznad Jadrana se ne pojavi u onom trenutku kad bi trebalo. Ali to bi morali provjeriti, ali ta domena zaista problem. Mi to sad nagađamo. Jer je to jedina razlika, mislim, veća razlika između modela. A drugo, ovaj bias koji je očito, znači, sjema, ne, on je, kako se sjećam, on je pokazivao onak češće precjenjivanje vjetra, posebno na more. Precjenjivanje? Ja mislim da da. Pa mi smo dobili veće brzine. Da, pa recimo možda da se ide na nekakav bias correction ili nešto. Mogli bi, ali ne... Mislim, zato što visite o fiksnom pravu, znači ne visite o nekom omjeru nečega ili nekim relativnim odnosima, nego visite o striktno postavljenom, krutom pragu i ako vam model je u tom smislu nešto procjenjuje, onda se tu puno griješi. Ili podcjenjuješ što god. Onda u biti puno griješite. Znači da li možete ili to napraviti sa modelom ili eventualno čak ići prema nekakvom, ne znam, relativnom nekom mjeru. Ali ne znam kako bi mi to pomoglo u istraživanju, ako on ovdje procjenjuje u budućoj. Pa dobro, jer onda mene zanima razlika, mene ne zanima jer on... koliko je on... Ne zanimate broj događaja? Da. Mislim, ja vidim da tu postoji nekakav, da on ima nekakav problem, ali ako je procjenjuje sad, ja pretpostavljam da će procjenjivati poslije, ali zanima nas, znači, razlika između budućeg i sadašnjeg, tako da to neće pomoći u našem... Ne, ali samo je bilo broj događaja, bila je tako? Je, bila je broj događaja, da, to je puno veći, da. Znači, u tom smislu ili eventualno korigirati rezultate, znači sa nekim biasom, pa dobiti možda optimalnije odnose ili uvesti neku relativnu mjeru, pa da na taj način možeš možda... Mislim, ne znam, sad ovako razmišljam na glas, nemam ja rješenje u džepu, tako da... Dobro. Ja bih rekla zapravo da rezultati, ako usporedimo Aladin i RCA4 sa EROM Interim, oni nam govore da su ova prva dva dobra. I na temelju njih možemo dalje raditi zaključke. A to ovaj zadnji rezultat nam govori nešto o samom Rexijem, ovom najdonjem modelu. Jel? To je zapravo informacija za ljude koji se bave tim modelom, jedan vrst verifikacije kako njihov model radi. I informacija da zapravo te donje rezultate, da one nisu relevantne za naše zaključke. Ja bi to tako vidjela. To vjerujem. To vjerujem. Ja sam baš htjela reći da napad je oceanografa da mijenja meteorološki. Ne poboljšavati model, ne, samo dobite izlazno polje. Onda možete ili ne morate korigirati. I onda na njemu radite daljnu Ali sumnjam da će to pomoći mediku.